Zakon o kulturnim vijećima i javnim potrebama u kulturi, o tome je Sabor raspravljao prošle srijede, ali je nakon najavljene ostavke ministra financija Marića, a u Saboru se tog poslijepodneva raspravljalo i o povjerenju ministru zdravstva Berošu, to palo posve u drugi plan, prošlo je, što bi se ono reklo, ispod radara. E pa da ne ostane sve ispod radara, uključuje nam se s Korčule glavna urednica portala Teatar.hr Nora Krstulović, koja je pratila i raspravu u kojoj nije baš bilo puno zastupnika, ali i proučila zakon. Nora, dobrodošli. I kako vi ocjenjujete prijedlog ovog zakona? Zašto ste zapravo rekli da se najmanje bavi onime što mu je u nazivu? Dobar dan i vama i svima koji nas gledaju. Da, ja sam još u prvom čitanju taj zakon nazvala zakonom o mešetarenju o nekretninama, pozicijama i sredstvima u kulturi, i to je nažalost činjenica. Iako je opsegom zakon nevelikima, ako se ne varam, samo 53 članka, on zapravo pokriva područje koje su do sad pokrivala tri zakona, a ulazi u izravan sukob sa četvrtim zakonom. Pri tome je zakon koji je temeljan zapravo za funkcioniranje kulture u Hrvatskoj donesen prije no što je donesena kulturna strategija. Tako da opet imamo jedan cijeli niz nelogičnih poteza vladajućih i zakon doista ne može dobiti ozbiljnu i prolaznu ocjenu, a ja vjerujem da će to i vrijeme i praksa pokazati. Kad kažete da zakon pruža mogućnost političkog mešetarenja nekretninama, možete li to detaljnije pojasniti? Pa to je manje više priznala i sama ministrica kulture. Naime, i do sad su organizacije u kulturi od jedinice lokalne i područne samouprave ili od države mogle dobivati prostore na korištenje. Međutim, to nisu mogle učiniti izravnom pogodbom s vladajućima. Ovim zakonom je to ozakonjeno. Dakle, vi sad možete stvarno izravnom pogodbom, ako ste na vlasti u državi ili u nekoj jedinici lokalne samouprave, dodijeliti prostor na korištenje organizaciji za koju vi držite po potpuno nejasnim i nepropisanim kriterijima da takav prostor zaslužuje. Jasno vam je da u zemlji u kojoj je politička kultura na razini u kojoj jest u Hrvatskoj, to otvara prostor za koje kakve manipulacije. Što se mijenja prema prijedlogu ovog zakona u praksi imenovanja članova kulturnih vijeća i kakvu zapravo ulogu kulturnih vijeća predviđa ovaj prijedlog zakona? Pa zapravo se u izboru samih kulturnih vijeća ne mijenja ništa bitno. U izboru članova i dalje ostaje jedna nejasna formulacija o ugledu kakvu vladajući vole koristiti i nekim drugim zakonskim rješenjima, pa eto tako imamo u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku Antu Đapića kao člana kazališnog vijeća te kuće kao uglednog radnika u kulturi. Dakle, tu se promijenilo nije ništa, ali se zato propisuje jedna potpuno suluda procedura izbora upravnih vijeća, dakle onih tijela koja su do sada po zakonu o ustanovama de facto upravljala ustanovama. U buduće njih neće birati predstavnička tijela osnivača, već izvršna tijela, dakle dekretom će ih moći birati gradonačelnici, što će, ja sam sasvim sigurna, opet otvoriti cijeli niz problema u kulturi. A zašto se za tako što ova vladajuća garnitura odlučila, možda najbolje otkriva citat ministrice kulture i saborske rasprave, ja ću ga pročitati. Ona kaže da su se za to rješenje odlučili jer se često dogodi trgovina mi vama komunalno poduzeće, vi nama ravnatelja knjižnice. Dakle, ispada da smo mijenjali zakon da HDZ ne bi imao problema sa svojim koalicijskim partnerima i da zbog toga zapravo jednu proceduru koja je do sad postojala i koja je omogućavala da se o svakom imenovanju raspravlja u zastupničkim tijelima, zapravo sad pometemo po tepih, da gradonačelnici samostalno odlučuju koga će imenovati u upravna tijela. A onda je dodatnom promjenom zakona učinjen još jedan salto mortale, a to je da više ta upravna vijeća ne provode natječaj, nego ih provodi ustanova. Dakle, ako se postojeći ravnatelj javi na natječaj za novi mandat, on će valjda sam sa sobom voditi razgovor tijekom natječaja i bit će stvarno zanimljivo vidjeti kako će ta procedura funkcionirati u budućem.
A kako će se određivati dodjela sredstava za financiranje javnih potreba u kulturi? Dakle, dolazimo do onog najvažnijeg, do novca. Ministrica je u saborskoj raspravi odbacila oporbene kritike da će se zapravo novac dodjeljivati umjetnicima koji se dodvoravaju vlasti. Pa sad, da li se baš nužno dodvoravati, to je možda za diskusiju, ali sasvim je sigurno da već niz godina svjedočimo činjenici da dokazano kvalitetni proizvođači kulturnog sadržaja, da se tako izrazim, dakle produkcijske kuće, organizacije u kulturi i slično, ukoliko ne odgovaraju bilo svjetonazorski, bilo svojim generalnim javnim djelovanjem aktualne vladajuće garnituri, vrlo često imaju problema s financiranjem i da sa doista smiješnim obrazloženjima oni zapravo ostaju bez javnih sredstava. Važno je znati da vi u Hrvatskoj zapravo projekte u kulturi možete financirati ili vlastitim sredstvima ili javnim sredstvima, jer je apsolutno nemoguće da dođete u banku i da dobijete sredstva temeljem nekog poslovnog plana za kulturni projekt. Znam metodom vlastite kože jer sam to više puta probala. Dakle, ako politika po nejasnim potpuno kriterijima odlučuje o raspodjeli sredstava i ako zapravo nema neke ozbiljne valorizacije onoga kako su sredstva prethodnih godina podijeljena, u kombinaciji s činjenicom da u buduće ne samo Ministarstvo kulture, nego opet jedinice lokalne i područne samouprave mogu do 5% ukupno raspoloživih sredstava podijeliti mimo javnog natječaja, onda vam je jasno da smo u ozbiljnom problemu. A što se određuje o rokovima kojima se objavljuju rezultati natječaja? Pa to je recimo jedna dobro došla promjena. Dakle, ovim zakonom se uređuje da se zapravo natječaj za dodjelu sredstava u kulturi moraju raspisati najkasnije do 1. listopada i to je svakako dobra odluka i mislim da nju su pozdravili i svi zastupnici koji su sudjelovali u raspravi. Mislim da je pozdravlja i cijela kulturna zajednica. Ono što je problem je što su rokovi za objavu rezultata predugi i bojim se da ćemo tu opet biti u situaciji da ćemo u ožujku ili travnju saznavati koliko sredstava pojedine organizacije u kulturi imaju na raspolaganju za tekuću godinu. Pri tome je važno reći da čak ni ovaj saziv ministarstva koji je dakle potaknuo takvu zakonsku promjenu nije bio u stanju isporučiti informacije o tome kome i koliko sredstava dodijeljeno za iduću godinu u tekućoj godini, nego najranije su se ti podaci objavljivali od 2018. na ovamo u veljači. Dakle, ono, godina već ozbiljno krene, a vi zapravo ne znate hoćete li dobiti sredstva i koliko njih. I tu bi svakako trebalo inzistirati u buduće da se ti rokovi čim prije skrate, da natječaji budu ranije i da zapravo kulturni radnici znaju prije početka određene kalendarske godine s koliko sredstava za rad zapravo raspolažu. Kakvu će autonomiju, ako ovaj zakon na kraju stupi na snagu, imati kulturne institucije i jedinice lokalne samouprave i kakve su mogućnosti raskida ugovora o financiranju? A bit će tu, bojim se svega. Već sam navela da zapravo upravna vijeća više se ne biraju predstavničkim tijelima, dakle biraju ih sami gradonačelnici ili župan ili sama ministrica. To je dio problema. Drugi dio problema će biti kriteriji po kojima će se taj novac dodjeljivati. Ovo što spominjete o raskidu ugovora je svakako zanimljivo. Ja doista se ne sjećam da smo ikad imali u Zakonu o kulturi, ali i u nekim drugim ozbiljnim zakonima koje pratim, navedeno taksativno da ako se smanje proračunska sredstva u državnom proračunu za kulturu, da onda postoji mogućnost raskidanja tih ugovora. Nekako mi se čini da nam se najavljuje dodatno rezanje sredstava i to svakako nije dobra vijest. Neuobičajeno je da se tako što nalazi u zakonskim prijedlozima. Bilo bi za očekivati ako dođe do nekog ozbiljnog potresa u financiranju središnjeg državnog proračuna, da onda sve dolazi u pitanje, ne samo kultura. Zanimljiva je odredba u zakonskom prijedlogu da ministrica može razriješiti člana kulturnog vijeća ako procijeni da joj narušava ugled. Kako to komentirate?
Pa to je jedna onako dosta zabrinjavajuća formulacija, tim više što je ministrica u samoj saborskoj raspravi tvrdila unutar 30 sekundi da, citiram, kad promijenim odluku vratim je vijeću, 30 sekundi nakon toga je rekla da nikad ne mijenja odluke vijeća. Dakle, procedura definitivno nije potpuno jasna, ovim promjenama zakona, odnosno ovim novim zakonom, neće biti ni jasnija, a imat ćemo i nove dodatne probleme jer je u jednom ozbiljnom segmentu ovaj zakon u izravnoj opreci sa važećim zakonom o ustanovama. Naime, prema važećem zakonu o ustanovama, kao što sam već spomenula, ustanovom upravlja upravno vijeće. Po ovom novom zakonu ustanovom upravlja ravnatelj. I sad će biti jako zanimljivo vidjeti na koje će se ustanove u kojim trenucima primjenjivati koji zakon, odnosno za koje je to ustanove uvršteno ovako potpuno suprotno reguliranje funkcioniranja rada ustanova, i mislim da će nam se tu dosta toga objasniti, kao što će nam se i objasniti zbog koga je uveden članak da se nekretnine mogu dodjeljivati izravnom pogodbom ili da se 5% ukupnog proračuna za javne potrebe u kulturi može dodjeljivati mimo očiju javnosti. I na kraju, ministrica Nina Obuljen Koržinek ostala je jedna od troje članova vlade koja je u kontinuitetu u Plenkovićevom kabinetu nakon ostavke ministra Zdravka Marića. Kako biste ocijenili njezin šestogodišnji mandat? Pa mislim da je u saborskoj raspravi u kojoj moram spomenuti, to je doista velika, velika sramota za Hrvatsku državu. Sabornica nije bila poluprazna. Sabornica je bila prazna, u njoj je možda bilo 10-15 zastupnika, a među njima nije bila ni predsjednica saborskog odbora za kulturu, gospođa Bedeković, i to me doista neugodno iznenadilo. Dakle, u toj saborskoj raspravi je više puta bilo spomenuto da se ministrica ponaša kao da je ministrica ravnatelja javnih ustanova, a ne cijelog kulturnog sektora. Uostalom, u zakonu o kazalištima koji je trenutno u javnoj raspravi se predlaže zakonsko rješenje kojim će ravnatelji kazališta postati de facto nesmjenjivi, da pa će jedinice lokalne samouprave će donekle izgubiti, kao u krajnjem slučaju i s ovim zakonom, dio svoje autonomije da imenuju, odnosno smjenjuju ravnatelje koje žele. Tako da sigurno je da kulturni sektor ne može biti zadovoljan, a mislim da ako biste samo malo prevrtili vlastite emisije unazad par godina, sjetili biste se cijelog niza nikad riješenih afera, od radijskih frekvencija, od dodjele koncesije vašoj kući do objave osobnih podataka umjetnika i sličnih stvari. Dakle, malo je tu zapravo pravog razloga za zadovoljstvo, a činjenica da je ministrica već nekoliko godina zapravo, osim što se bavi nominalno svojim poslom, istupa i po ovim nekim širokim političkim temama, a što nije nikad prije bila praksa ministara kulture, govori da ona je u nekoj poziciji od posebnog povjerenja ministra Plenkovića, pardon, premijera Plenkovića, i jasno je zašto ostaje na toj poziciji, ali mislim da kulturni sektor to u cjelini ne može i sigurno neće dočekati s odobravanjem. Hvala puno na ovom intervju. Bila ovo uživo s Korčule Nora Krstulović, glavna urednica portala Teatar.hr.